Pa dobro, ja nisam informiran, tako da ne mogu komentirati što je poduzela sigurnosno obavještajna agencija, što su poduzele ostale institucije i sama vlada. Svakako, vidjeli smo što se dogodilo u Briselu i postoji opasnost, dakle, od tog terorizma. Mi imamo na granicama Hrvatske, dakle, već je o tome SOA govorila, dakle, u Bosni i Hercegovini pojave tog islamskog ekstremizma i potencijalnog terorizma, tako da treba biti jako, jako oprezan i nadam se da naše institucije evo, rade svoj posao po tom pitanju. Nemam nikakvih informacija, iako sam član odbora za nacionalnu sigurnost. Svakako, dakle, ja mislim da je nužno i napraviti sjednicu odbora na tu temu. Tražili smo evo u Saboru, ali predsjednik Sabora unatoč glasovanju na odboru za nacionalnu sigurnost, a vezano je uz ovu temu, tražili smo izvješće o ilegalnim migracijama da se raspravi na plenarnoj sjednici Hrvatskog Sabora. Još uvijek predsjednik Hrvatskog Sabora to nije stavio u dnevni red, pa samim time i na raspravu. Dakle, mi kada smo izašli sa zahtjevom da oružane snage Republike Hrvatske izađu na ključne točke, kritične točke, tamo gdje naša policija je na izmaku snaga, Domovinski pokret je to napao, ne znam iz kojeg razloga, i Peternel i Spajić i ostali. Ne znam kakav će referendum predložiti, moramo prvo vidjeti pitanje. Ono što je problematično da su nama izbori pred vratima, dok se prikupe potpisi, dok se potpisi prebroje, dok Ustavni sud kaže svoje, prije će se dogoditi sami izbori, a izbori će biti referendum. Žele li hrvatski građani politiku kakvu zagovara MOST i naši koalicijski partneri Hrvatski suverenisti, a to je politika čuvanja državne granice, dakle nedopuštanja da bilo tko ilegalno prelazi državnu granicu, ili želi ovakvu politiku klimavu na daljinski iz Brisela kakvu zagovara Andrej Plenković. Vidjet ćemo kakav je taj referendum, referendumsko pitanje. Čuo sam da ga radi Mato Palić, tako da Plenković je ustavni stručnjak, tako da nisam baš oduševljen s tim, ali vidjet ćemo što će predložiti i što će biti od tog referenduma.